Znači, naslov izlaganja je Brecht Benjamin refleksije o filmu, radiju i novim medijima. Počeo bi sa izlaganjem Luca Kepnika koji u svome tekstu Benjamin u doba novih medija primjećuje kako je Benjaminovo zanimanje za promišljanje taktilnog viđenja filma ima korijene u Benjaminovom ranom pisanju, u njegovim preokupacijama odnosu uma i tijela, osjetilnim oblicima iskustva, te kako djela iz 30-ih podsjećaju, no i na neki način preoblikuju njegova ranja istraživanja o mimetičkom iskustvu, empirijskoj psihologiji i metafizici percepcije. Mislim da je dovoljno kazati kako je Walter Benjamin u razdoblju stvaranja eseja u umjetničkom dijelu teži prevladavanju svojih prijašnjih spekulativnih i univerzalizirajućih gesta, te teže definiranju materialističkih uvjeta i historijskih kontingencija koje čine određeni način gledanja uopće mogućim. Ovdje nam je ipak važnije naglasiti kako Kepnik smatra da je Benjaminov esej umjetničko djelo u razdoblju njegove tehničke reproducibilnosti i danas jedan od ključnih tekstova o ulozi umjetnosti i onog estetskog. Posebno je koristan njegov teoretski model u kojem u juxtapoziciji auratskog i neauratskog, estetske originalnosti i reprodukcije i dalje informira rasprave o tome kako su elektronički, to jest digitalni novi mediji revolucionalizirali nasljeđe kulture i umjetnosti 20. stoljeća, pa čak i same medije filma i fotografije koji su naravno za Waltera Benjamina bili ono najbitnije. Svejedno, konceptualne granice su danas poprilično samučene, a politički izvodi Waltera Benjamina ne mogu se bez ostatka prihvatiti. Primjerice teze kako će post auratske taktike, na primjer recepcija u distrakciji, same po sebi voditi prema kolektivnoj emancipaciji